Doba znanosti. Najbolja znanost mijenja naše shvaćanje o svijetu u kojem živimo i našem mjestu u njemu. Pomaže da ga bolje razumijemo i suočimo se s promjenama na koje ne možemo utjecati. Teorija relativnosti, prirodnog odabira, spoznaje o mikroorganizmima, heliocentristička teorija i slična sveobuhvatna tumačenja prirodnih pojava oblikovala su našu intelektualnu i kulturnu povijest. Isto vrijedi za izume, od interneta, formalne logike, poljoprivrednih metoda do primjerice izuma kotača. Može li se predvidjeti kakva su otkrića pred nama? U sljedećim ćemo minutama pokušati detektirati otkrića, događaje i područja koja bi se mogla naglo razvijati u dolazećim desetljećima i korijenito promijeniti svijet kakav poznajemo. Neki od njih mogu potaknuti distopijske vizije. Na primjer, uslijed sudara Zemlje s golemim asteroidom može nestati ljudska vrsta. Inteligentni strojevi mogli bi upravljati ratnim sukobima i otrgnuti se od ljudske kontrole. Klonirane životinje ili ljudi mogli bi se početi ponašati na nepredvidljiv način. Mnogi koji o tome razmišljaju ističu da se budućnost ne može predvidjeti, da se događaji često ostvaruju na način suprotan očekivanome. Zapravo, scenarij razvoja budućih događaja nekoga će razočarati, a drugi će pojedinci njime biti zadovoljni. Jedno je sigurno. Svi događaji o kojima će biti riječ imaju moć da zauvijek promijene način na koji razmišljamo o sebi i na koji živimo svoje živote. Kloniranje čovjeka. Kloniranje čovjeka neopisivo je teško, ali se čini neizbježnim. Otkako se 1996. pojavila ovca Dolly, prvi klonirani sisavac, čini se neizbježnim pokušaj kloniranja čovjeka u reproduktivne svrhe. Unatoč neprovjerenim tvrdnjama da je tako što već učinjeno, prisjetimo se bizarnog kulta Arelijanaca koji vjeruju u izvanzemaljce, dosad nije poznato postojanje ljudskih klonova, izuzmemo li identične, odnosno jednojajčane blizance. Unatoč uspjehu kloniranja drugih sisavaca, postupak, kad je riječ o ljudima, pokazao se mnogo težim nego što se isprva mislilo. Nekoga to može utješiti, a nekoga razočarati. Naime, dok neki ljudi s grozom odbacuju pomisao o postojanju klonova, drugi to smatraju uzbudljivom mogućnošću. Znanstvenici stvaraju klonove zamjenjivanjem jezgre jajne stanice s jezgrom jajne stanice drugog čovjeka. Kloniranje ljudskih embrija je uspjelo, ali nijedan se nije uspješno razvio dalje od ranog stadija diobe stanica, to jest od stadija morule, što je čvrsta nakupina stanica, najviše njih 64. To je zato, pretpostavlja se, što čin transferiranja nove stanične jezgre uništava sposobnost kromosoma da se pravilno pozicioniraju tijekom stanične diobe. Uvijek kad klonirate novu vrstu, postoji krivulja učenja, a kod kloniranja ljudi vrlo je teško doći do dovoljno kvalitetnih jajnih stanica na kojima bismo mogli vježbati postupak i stjecati iskustvo, tako da se krivulja učenja uopće počne stvarati, izjavio je Robert Lanza, jedan od znanstvenika koji su odmakli najdalje u pokušaju kloniranja čovjeka. Lanza, koji radi u privatnoj istraživačkoj ustanovi, 2001. godine našao se na naslovnicama tiska, jer je uspio klonirati ljudski embrij. Po njemu, naročito su teški postupci otkrivanja ispravnog vremena za diobu kloniranog embrija, kao i mješavine kemikalija pomoću kojih se reprogramira oplođena jajna stanica, kojima ju se pokuša zavarati da se dogodila stvarna oplodnja i navesti ju da se počne razvijati prema višim razvojnim stadijima embrija i živog organizma. Čak u uspješnim slučajevima, oko 25% kloniranih životinja ima velike zdravstvene probleme. Na primjer, i najmanja nesinkroniziranost ili pogreška tijekom reprogramiranja, uzgoja ili manipulacije embrijem može izazvati razvojne mane. Pokušaj kloniranja čovjeka prema Robertu Lanzi nalikovao bi na pokušaj slanja novorođenčeta u svemir raketom koja ima 50% šansi da eksplodira u zraku. Etičke nedoumice ne bi se razriješile ni ako bi se ovladalo tehnologijom kloniranja. Primjerice, da li bi bilo prihvatljivo klonirati ljude bez njihova znanja ili suglasnosti? S druge strane, klon bi mogao živjeti potpunim životom od originala, budući da bi mogao učiti od svojeg starijeg, identičnog blizanca. Tako barem razmišlja molekularni tehnolog George Church s Harvarda. On kaže,
Recimo da sam s 25 godina zaključio kako sam vrlo nadaren za glazbu, ali me nikad nisu poslali u glazbenu školu. Ali svojem klonu mogao bih savjetovati da počne svirati s 5 godina. Mogućnost ljudskog kloniranja ne bi morala biti ograničena na Homo sapiensa. Na primjer, znanstvenici su pred potpunim razumijevanjem kompletnog neandertalskog genoma. Premda je genom neandertalca, to jest njegov DNK, oštećen tijekom fosilizacije, neki izniman fosil neandertalske DNK mogao bi ipak sadržavati dovoljno molekula da se od njih pokuša rekonstruirati genom koji će biti moguće klonirati. Tako razmišlja Church, očito sklon avanturizmu u znanosti. Oživjeti kloniranjem izumrlu vrstu i to tako da se njezin genom ugradi u neku modernu čini se još izazovnijim. Naime, nepoznati utjecaj primjerice maternice i gestacijskog razdoblja na razvoj embrija. Oni naime ne moraju biti usklađeni s potrebama razvoja izumrle vrste. Jedini klon izumrle životinje, bukarda, vrsta divljeg pirinejskog kozoroga izumrla 2000. godine, uginuo je neposredno nakon što je došao na svijet, zbog nerazvijenih pluća. Nisu sve zemlje na svijetu zabranile reproduktivno kloniranje ljudi. Ujedinjeni narodi prihvatili su deklaraciju kojom se ono zabranjuje, međutim deklaracija nije obvezujuća. Kad bi se i ostvarilo kloniranje čovjeka, dogodilo bi se to u dijelu svijeta u kojem zakon i njegova provedba nisu pod strogim nadzorom. Vjerojatno bi to pokušao neki bogati, ekscentrični čovjek, razmišlja Robert Lanza. A kad bi kloniranje uspjelo, bismo li se zgrozili ili bismo ga prihvatili onako kako smo prihvatili bebe iz epruvete? Svakako, razvoj novih načina stvaranja života prisilit će nas da promislimo o vlastitoj odgovornosti pri upravljanju takvom golemom znanstvenom moći. Stand by. You're on the air.